Ja ću danas govoriti o dizajnu koji trebamo. Naslov mog predavanja je takav. I proći ću sa kroz primjere svijeta tako da se zapravo svi uvjerimo da je to potrebno i da bismo morali biti na razini tog svijeta, a da imamo zapravo u rukama element koji nismo još dovoljno uporabili. Prema nizu istraživanja, Hrvatska je prepoznatljiv turistički brend i u zadnje vrijeme, zahvaljujući sportskim uspjesima, i sportski brend. Međutim, kada se maknemo od tih pozicija, Hrvatska je prilično neprepoznatljiva po svojoj kulturi, gospodarstvu, politici, velikanima, baštini. I krajnje je vrijeme da počnemo raditi na promociji Hrvatske kao cjelovitom brendu. Predsjedanje Hrvatske Europskom unijom u siječnju 2020. izvrsna je prilika da iskoristimo tu pozornost Europe i da ispričamo priču o sebi kada smo već propustili onu povijesnu priliku ulaska Hrvatske u Europsku uniju. U Hrvatskoj se troši dosta novca za međunarodno pozicioniranje. Međutim, institucije koje se bave time su dosta rasjepkane, nemaju međusobne koordinacije, nemaju međusobne strategije. Tako da turistička zajednica radi dobar posao, ali odvojeno od svega drugoga. Ministarstvo vanjskih poslova radi svoj posao, Ministarstvo kulture treći, ali mi nemamo jedne jedinstvene strategije koja bi sve to objedinila i koja bi upravljala svime time. Recimo, niz europskih institucija ima jedinstvenu vladinu instituciju koja upravlja sa svim oblicima promocije, uključujući turizam, do stranih investicija. Pa sigurno da je sport jedan od onih brendova koji može prodati Hrvatsku, ali evo najsvježije nogomet i svjetsko prvenstvo. Ako znamo da je svjetsko prvenstvo bilo najgledaniji događaj na svijetu ove godine, pogotovo finale koje je gledalo preko nekoliko milijardi ljudi, onda znamo koliko je naša država bila u cijelome svijetu i da je nogomet činio jako puno. Sigurno je da to trebamo iskoristiti i da s te strane jako povoljna situacija. Sigurno da nogomet nosi puno, pogotovo kasnije kad je Luka Modrić izabran za igrača najboljeg na svijetu, da svi oni koji nisu nikad čuli za Hrvatsku su nakon nogometa čuli. Pa prvo, ja se ne bih složila sa gospodinom Dalićem, u sve dužno poštovanje, jer ja kad sam krenula na West End u Londonu, niko nije znao u principu Hrvatska, to im je nešto bilo jako sve čudno, meni su zvali Mala iz Češke. Međutim, nekako taman kako je izašla premijera, tako je su autobusi po Londonu počeli voziti Discover Croatia plakat i na njemu je bio Dubrovnik. Tako da bi ja rekla da je prvi naš brendik svakako neka prirodna ljepota i ti neki gradovi kao što su Dubrovnik, kao što je Split. A onda mi svi ljudi dolazimo na red. Hvaljujem vam što ste se odazvali na ovaj naš današnji događaj. Na prvi u nizu od okruglih stolova i događanja koje planiramo na temu identiteta i marke, odnosno brenda Republike Hrvatske. Za ovaj današnji susret i općenito za ovu inicijativu koju sam pokrenula jest višestruka. Prvo, u okvirima demografske strategije, ako se sjećate, govorila sam da nam je da bismo zadržali ljude u zemlji, kako smo definirali da je jedan od primarnih razloga njihova odlaska nezadovoljstvo životom, odnosno negativna klima u društvu, stvarati kampanju optimizma i kampanju vjere u sebe. Danas, nažalost, i u medijskom i javnom prostoru, a nekako rekla bih i u svakodnevnom životu, zaokupljaju nas raznorazne afere, živimo od jedne afere do druge, kreira se ta negativna percepcija i dojam kako u zemlji ništa ne valja i zapravo kad se maknete iz zemlje, kad izađete iz zemlje, kad izađete u međunarodno okruženje, vidite da nažalost stranci imaju puno bolju percepciju u Hrvatskoj nego što i o nama, nego što je imamo mi sami. U ovome trenutku, s kim god razgovaram, kogod dođe u posjet izvana ili koga god susretnem, primjerice prilikom nedavnog boravka u SAD-u, nema toga ko nije spomenuo Hrvatsku, ko nije čuo za Hrvatsku i ko o Hrvatskoj nije govorio u pozitivnom svjetlu. I to sve u okvirima, dakle, kao posljedica svjetskog nogometnog prvenstva, kao posljedica svega onoga što je učinila za nas naša nogometna reprezentacija, ali ne samo oni. Evo, pokazat ću kasnije nekoliko fotografija za koje držim da su iznimno bitne i za brendiranje Hrvatske. Dakle, razlozi današnjeg susreta jesu pokrenuti tu kampanju, inicirati okupljanje stručnjaka, inovatora, sportaša, poljoprivrednika, studenata, učenika, svih drugih koji su zainteresirani, evo i glumaca i drugih naših umjetnika u svijetu, koji imaju iskustva i koji su zainteresirani podijeliti ta svoja iskustva i pridonijeti
prvo boljem iskorištavanju talenta i nužnim promjenama u cilju modernizacije države i društva, a drugo u definiranju slike pa time i budućeg položaja Hrvatske u međunarodnom okruženju.